pošto sam tek ustao, izgledam kao da me krava pljunula, ali nema veze, snimamo klip. Pozdrav svima i dobrodošli u novi video na mom kanalu i danas sam ja rukometni stručnjak. Kao što vi većina vas zna, ja sam veliki stručnjak za nogomet, a sada evo recimo i za rukomet. Tako da ću ja danas prognozirati rezultate do kraja prvenstava i ko će proći skupine itd. Danas će biti jasno sve ko će proći skupine, ko će ući u polufinale, finale, utakmicu peto, šesto mjesto. Tako da, mislim neće to danas sve biti poznato, ali bit će poznato ko će moći ući u to. Uglavnom kužite. Prije što krenemo obavezno, razvalite like button na ovom videu samo zato što ne snimam toliko rukomet često, a meni je možda čak rukomet i mnogo zabavniji gledat nego nogomet, znači to je sigurno, znači jednostavno rukomet je mnogo napeti sport nego nogomet, tako da rukomet, to je moje mišljenje. Uglavnom, idemo odmah prognozirati utakmice danas koje se igraju, znači danas se igra čak 6 utakmica i da, obavezno lupite subscribe, to sam zaboravio. Znači danas se igra 6 utakmica, znači prvo u 16 sati igra Slovenija-Češka, znači već je igrala dok vi gledate ovaj video. I ja prognoziram da će to Slovenija pobijediti 28-25. Znači pobijedit će 3 razlike Češku, znači to je moja prognoza. Danas u 16 sati igra također Srbija i Bjelorusija, znači prognoziram sljedeće. Prognoziram da će Srbija danas odigrati 27-23, da će pobijediti Srbija. Zašto mislim da je Bjelorusija izgubila svaku volju, pošto ni jedna ni druga reprezentacija ne mogu ući čak ni u utakmicu za 5-6 mjesto da igraju, a kamoli za polufinale. Danas igram također u 18:15 Makedonija i Danska i mislim da će to biti dosta tvrda utakmica, ali mislim da je Makedonija dosta ovako pala, tako da kažem da će Danska danas dobit Makedoniju 29-25, znači 29-25 za Dansku. Danas u 18:15 također igra jedna veoma bitna utakmica koju ja trenutačno, dok vi gledate ovaj video, ja gledam u školi na telefonu, ko šiša čas, ja gledam utakmicu. Znači Švedska-Norveška, znači veoma je bitno po Hrvatsku da danas Norveška pobjedi. Znači ja prognoziram da će Norveška pobjedi danas Švedsku 28-26. Znači 2 razlike za Norvešku i Norveška pobjeda i to je super. Danas u 20:30 igra Hrvatska-Francuska, znači Hrvatska može izbaciti domaćina europskog prvenstva, ali ja se nadam da to neće napraviti. Te naravno mislim da će danas Hrvatska slaviti ako bude igrala kao protiv Norvežana, samo još malo čvršće. I kažem da će danas rezultat biti, pošto će Norveška po mojem mišljenju pobijediti, mislim da će Hrvatska danas pobijediti Francusku sa 28-26. Tako da, to je moja procjena, vidjet ćemo šta ćemo mi tu napraviti. Sljedeća je Njemačka-Španjolska i mislim da će to biti veoma gusta tekma i Njemačka i Španjolska ne igraju toliko dobar rukomet. Španjolska ga je igrala odlično dok nije došla Slovenija i onda ju je tu Slovenija ono razvalila. Ali ja mislim da će na kraju ipak tu slaviti Španjolci i oni otići u drugi krug. I Španjolska će po mom mišljenju pobijediti Njemačku 24-22. Nakon izgovorenih rezultata, skupine izgledaju sljedeće. Ako se ja ne varam, u slučaju da Norveška pobjedi Švedsku, a Hrvatska dobija Francusku, Francuska će biti na drugom mjestu, Hrvatska će biti na prvom mjestu. Što mislim da će tako i biti ako tako se ostvare rezultati da Norveška pobjedi Švedsku, a Hrvatska Francusku. Ali nisam siguran, ali uglavnom sigurni smo da prolazi onda Francuska i Hrvatska ako bude kao što sam ja rekao. Te iz druge skupine će proći Danska i Španjolska. Znači grupa 1, znači prolazi Hrvatska, Francuska, te za utakmicu za 5-6 mjesto će igrati Norveška. U grupi 2, znači prolaze Danska, Španjolska, te utakmicu za 5-6 mjesto će igrati Slovenija. A polufinale glasi Hrvatska, Španjolska, Francuska, Danska. Znači veoma gusto, te naravno utakmica za 5-6 mjesto Norveška, Slovenija. Uglavnom, idemo prvo na utakmicu za 5-6 mjesto. Utakmicu 5-6 mjesto mislim da će dobiti Norveška i mislim da će to slaviti jedno 30-27 za Norvešku. Idemo na utakmice polufinala. Idemo prvo na Francuska i Danska i mislim da će to Francuska slaviti rezultatom 31-28. Znači za Francusku mislim da će Francuska izboriti finale u europskom prvenstvu, to jest na europskom prvenstvu.
Te sljedeća utakmica, Hrvatska-Španjolska, to mislim da će biti veoma gusta tekma, ali mislim da ako budemo igrali kao što mi znamo, i sad je Slovenija pokazala španjolske mane, da jednostavno ako im zatvoriš prilaze na pivotmena i krila, jednostavno oni nemaju rješenja u napadu, pošto vanjska linija im nije toliko dobra. I mislim da bi tu Hrvatska mogla pronaći svoju priliku i kažem da će Hrvatska pobijediti Španjolsku. Istina, jeste vidjeli, Hrvatska će dobiti Španjolsku. Hrvatska će pobijediti Španjolsku 29-25. Znači 4 razlike, kažem da će čak Hrvatska slaviti nad Španjolskom. Te sad smo došli u utakmicu za treće mjesto koju će igrati Danska i Španjolska. Znači, kažem ovako, Danska će dobiti Španjolsku sa rezultatom 29-26. Oni su se već međusobno susreli u skupini, samo sekundu da vidim kako je završila ta utakmica. Pošto ne želim da bubam gluposti, da, Danska je pobijedila Španjolsku rezultatom 25-22, te također mislim da će opet pobijediti Danska onim rezultatom koji sam već rekao. Mislim da je bio rezultat 29-25. Te finala, znači Hrvatska-Francuska će se ponovo sastati u finalu. 2009. kad smo bili domaćini svjetskog prvenstva, Francuska je pobijedila, ja mislim, 3 razlike također u Zagrebu. Te mislim da će Francuska imati veoma gustu tekmu i sve to, ali moje mišljenje je da će Francuska ipak, ako ne bude Duvnjaka u finalu, znači ne govorim za današnju utakmicu, nego u finalu, ako ne bude igrao Duvnjak i ne bude bio u pravoj formi, onako obrambeno i sve to, mislim da će Hrvatska čak izgubiti u finalu od Francuske rezultatom 28-25. Znači 3 razlike mislim da će u finalu Hrvatska izgubiti. Ne morate stvarno dislajkati video, ovo je samo moje mišljenje kako mislim, pošto Francuska je velesila u rukometu i oni su mnogo jaka reprezentacija. I to će biti veoma, veoma teško pobijediti, pošto ipak Francuska i finala rijetko gubi. Ali naravno, ako ja promašim samo ovaj rezultat za finale, neću imati ništa protiv. Uglavnom ljudi, to je to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali, možda jeste, možda niste, ako niste, baš me briga, ja sam ovo snimio za svoju dušu, htio sam malo biti rukometni stručnjak koji već jesam, šalim se. Uglavnom mi se vidimo u sljedećem klipu, a do tada, bye, bye. Sretno Hrvatska, i Srbija, i Slovenija, i svi. Samo nek Francuska izgubi danas i nek Norveška dobije Švedsku.